również z Chorwacji, pan poseł Davor Stier. Hvala gospodine predsjedniče. Evo pozdravljam izvjestitelja, pozdravljam i povjerenika Fülea koji u ovim kasnim satima zastupa poglede Europske komisije. Evo ja bih se složio s kolegom Kovalom da su se promijenjene okolnosti doista promijenile i svrhu ovoga izvješća. Ja ću tu biti vrlo kratak. Naravno da je politika prema istočnom partnerstvu prvenstveno bila namijenjena da bi se zemlje iz istočnog partnerstva politički i gospodarski više vezale, tjesnije vezale za Europsku uniju. Mislim da svi ovi događaji u Ukrajini prvenstveno nam pokazuju da i ubuduće je potrebno staviti naglasak naravno i na tim mehanizmima, ali isto tako i na obvezama Europske unije u političkoj i u gospodarskoj potpori zemljama istočnog partnerstva i zato bih se složio s izvjestiteljem, sada je vrijeme ne toliko za riječi nego i za konkretne mjere. Hvala vam. Dziękuję bardzo i oczywiście pamiętam również o pani poseł Lubczewej, tylko pani poseł nie pasowała do tego chorwackiego wieczoru, ale bardzo prosimy pani poseł o zabranie głosu на zakończenie debaty Catch the Eye. Благодаря, господин председател. С приемането на този доклад трябва да покажем зрелостта на хора, които умеят да учат уроците от ситуацията.